Ako dođe do toga da bude tripartitna vlada, odnosno ako se dogovorite kako će biti što se tiče podjele ministarstva, funkcija, da li je možda o tome bilo riječi? Ne. Mislim da će danas više biti o tome. Riječi smo na nekako, rekao bih, neku principijelnu razinu postavljali tu situaciju, izražavali možebitne probleme i tako dalje, u jednom lijepom tonu razgovarali, ali očito je bilo malo jučer to, dakle sat, dva, koliko smo neđe bili, i bilo je premalo. Tako da nastavljamo danas. Evo, želim biti optimist i vidjet ćemo što će biti. Koliko je izvjesno da bi takva vlada mogla postojati i funkcionirati? Vidite, ja sam od samog starta pokazivao izvjesnu skepsu u odnosu na mogućnost i kvalitetno funkcioniranje takve vlade, ali sam uvijek bio otvoren za razgovor o njoj. I dalje sam takav. Mislim da su i ostale kolege, pa vidjet ćemo što ćemo dogovoriti ili ne dogovoriti. Uglavnom, dogovorili smo se, a ja sam to malo kršio, ne previše, da nećemo davati izjave o svemu tome dok ne završimo.